Czekała światłość, rozbijana, urodziło nam istotę. Styl swój murinari, zaista čudan je svijet. Umjesto pive na roditeljski se mora naša klica, čuje se spjev. Mađara ekipa i dalje sanjaju. Ljudi nestaju, ostaje kraj koji vječno čuva sjećanja moje prve pobjede i posljednji par. Kada me pitaš gdje sam bio, ajmo Zagreb! Čekao svjetlost, razbijen mrak, uro